vjerni crkvi i evanđelju, unatoč olujama našega vremena. Neka nas blaženi Alojzije zagovara, da u nama ne klone duh, nego da budemo hrabri svjedoci nade, istine i ljubavi. Blaženi Alojzije, isprosi nam od Boga milost, da uvijek budemo jedno srce i jedna duša, vjerni Kristu, našoj nadi, te da, praštajući jedni drugima, gradimo bolju i svjetliju budućnost. Tako neka bude. Amen. A sada ispovjedimo svoju vjeru. Gospodine Bože, izvore svetosti i milosti, blaženoga Alojzija, pastira i mučenika, pozvao si da ti služi kao navjestitelj i branitelj istine i kao hrabri svjedok vjernosti crkvi. Poslušan tvoje riječi i vođen duhom tvoje ljubavi, zauzimao se za siromašne i obespravljene, ostavljeno nam jedino svjetlo čiste savjesti, pouzdanja u tebe i ustrajnosti u trpljenju. Ponizno te molimo da nas obdariš svojom radošću, te blaženoga Alojzija unoviš među svece sveopće crkve, da bismo ga mogli još predanije slijediti i utreći se njegovom moćnom zagovoru u svojim životnim potrebama. Po njegovim molitvama jačaj proročki glas crkve